Znači šta? Šta je ovo? Dobar dan! Dobar dan. Ja daš plaći struju. Ti ne možeš od plaći struju. Mogu plati vodu. Ne možeš ni vodi. A gdje plati smeće? Ne možeš ni A sve. gdje molim? Ne možeš. Pa šta je ovo? Pa ovo će zapošljava. Mogu li raditi? Šta si ti rad tako? Moram biti prijatelj! Moraš da ti Saša Matić živi u manje. Pa i on je pravi. Pa jeste, haj, bješ van bu. Gdje mogu napraviti dojti? Ti verga. Pa da, hoću dat posao. Ako to uradiš. Pa hajmo. Gdje je star ovdje sprednju? Rašije sam radi. Dakle, krvu prsti pa da naprijed, šta vidiš? Vidi da će da me kresneš, bješ tamo. Ne, volim. Ne me bješ van. Ne, ja sam ljub. Hrvatske A puške. ne, volim. Mogu biti klaun. Pa ja ne vidiš na kauna. Klaun. Pa gdje idem ja? Ja se pokažu, gledaj. Pa ja gdje idem. Oj, diži se. Ej! Ti Žarko! Šta radiš to, Žarko Boža? Lutkiram. Pa to se luftira, ko se peri. Ja to redom jednom, godišnje ujednom. Pa vidi, ne pereš ti to nikako. Kaj mjesti A nemša? mogu li ja biti umjetnica? Ti umjetnica. Da. Kako ti Pa umjetnica? fina. Kako? Pa ja nadam bacim 15 sreća ovim tog džubrima. Aha, ne znam ti Da, radim. aj, evo, on ja sad. Haj, pješ, haj, pješ. Pješ,